Gledate N1 studiju uživo, kao što sam najavio. U goste mi je došao glavni direktor Hrvatskog udruga poslodavaca, Davor Majetić. Dobar dan, dobrodošli gospodine. Dobar dan. Majetić, uz ovu temu afere SMS, druga važna, ili ne moramo uopće govoriti o tome koja je od toga važnija, je ova referendumska inicijativa 67 je previše. Vi kao udruga poslodavaca, zašto mislite da ne bi bilo dobro da se skupi dovoljno potpisa i da se održi takav referendum? Prije svega, pitanje 67 godina je samo jedno pitanje koje se provlači oko mirovinske reforme i odgovor na to pitanje, obzirom da govorimo o 2033. godine, je apsolutno sada nevažan u odnosu na druge probleme koje mirovinska reforma ima ili izazove, kako god želite. I smatramo da u ovoj situaciji i političke situacije i izbora za Europski parlament apsolutno ne daje nikakve odgovore, samo ponovo uzbunjuje ljude i bavimo se opet nekim temama koje su nisu nevažne, ali su ne odgovaraju i ne rješavaju probleme koje imamo u mirovinskoj reformi i fokusiramo se na nepotrebne teme. Zašto govorimo o tome? Znači, činjenica je mi danas plaćamo 40 milijardi kuna za mirovine, 20 skupljamo, 20 ide iz proračuna i to su činjenice. Zbog čega je apsolutno sada nevažno, imamo situaciju kako imamo i tih 20 milijardi kuna ide iz proračuna. To je otprilike, ako bi sav taj novac išao iz PDV-a, to je otprilike 8% PDV-a od 25 koje plaćamo, ide 8-9% za mirovine i dok god je to tako, mi smo jako izloženi i proračunu, mirovine ne mogu rasti ili mogu rasti limitirano, imamo premale mirovine i o tome trebamo razgovarati kad govorimo o mirovinskoj reformi. Kad govorimo o stažu, treba govoriti o godinama staža, ne o starosti. Naravno da starost, netko sa 65 godina tko bi trebao raditi u nekim fizičko aktivnim i zahtjevnim poslovima, neće to raditi i o tome naravno treba staviti jasno do znanja i zakonom i radnicima. I mi moramo zapravo kroz nekoliko godina i koraka dovesti taj mirovinski sustav u red. Što to znači? Nama je problem prvi mirovinski stup, u kojem imamo veliki broj umirovljenika koji su uplaćivali, koji nisu. I ono što mi predlažemo kao Hrvatskog udruga poslodavaca, da se prvo odvoje iz mirovinskog stupa u neki drugi fond oni ljudi koji dobivaju, zaslužni ljudi u Hrvatskoj dobivaju mirovinu, ali ne po osnovi uplate, nego po osnovi zasluge. Znači, da ostavimo mirovinski stup onima koji uplaćuju, da od njega i dobivaju novac. To je prilike. Dobro, bi li to riješilo problem? To je znači, dobili zadnji podaci 5,9 milijuna. Tako, znači, time bi dobili jasnu sliku ono što je nama problem. Ni vi, ni ja ne znamo kolika je naša mirovina. Znači, mi svi uplaćujemo, a isplata ovisi o prvom stupu, o ovoj mirovini. Znači, ono što je važno da mi postignemo transparentnost mirovinskog sustava, da svaki građanin zna koliko je uplaćivo, toliko će dobiti mirovine. Naravno, u tom slučaju bi bilo jasno i nebitno kad čovjek ide u mirovinu, ako netko ide sa 20 godina ili 25, ako je to minimum rada da bi išli u mirovinski stup, dobijet ćete toliko mirovinu. I ako idete 40, tolika je mirovina. Time bi riješili pitanje naravno ovog staža i 67-65 godina. Naravno, to zahtjeva i definiranje nekakve minimalne mirovine koje svako mora imati, jer naravno svjesni smo da ljudi imaju male plaće, da uplaćuju malo mirovinski stup i da tu također treba i računati o toj socijali. Isto tako treba paralelno razvijati drugi mirovinski stup. Tu je opet pitanje što država propustila. Mi smo danas trebali biti na 10% izdvajanja u drugi stup, pa ne bi imali problema koje je vlada ovom mirovinskom reformom rješavala, da ljudi koji sad ulaze u mirovinu imaju mirovine prvog i drugog stupa, da su morali raditi ove intervencije jer bi mirovine ovih koji su uplaćivali u prvi i drugi stup bile manje. I to je jedna od inicijativa i zbog čega se reagiralo sad na mirovinsku reformu. Dobro, ali to je samo dio problema. Što vi predlažite? To izvlačenje, da tako kažem, tih povlaštenih mirovina, bi li samo to riješilo problem ili se one nužno onda moraju sukladno godinama staža njihova visina regulirati? To je dio poslovnih uvjeta kako su ljudi dobivali. Naravno, ako je dio, kao što je rekao ministar, oni su i naravno i radili jedan dio svog života, neka taj dio ide opet proporcionalno iz prvog stupa, a ovaj dio neka ide proračuna prema definiranim uvjetima, naknadama koje su. Neka to bude stvar države, što ne znam, to je tako. Godina rada, odnosno staža za političare, recimo. Tako je, to znači, godine, to je briga države i tako. Sedam, za branitelje. Nama je bitno da mi znamo koliki je minus u tom prvom stupu, da znamo koliko to ide iz proračuna, da znamo koliko moramo povećavati uplate i da iz toga na kraju krajeva znamo koliko bi, ako transparentno računamo, koliko ste uplaćili, toliko ćete dobivati nazad. I onda, naravno, u toj slučaju, mi ono što je uvijek odgovor i na problem mirovinskog, govorimo o mirovinskom razdoblju koje neće biti sutra, znači reforma se treba provesti nekoliko godina, ovisno i o razvoju gospodarstva, gdje mi naravno moramo povećati i omogućiti povećanje plaća koje će povećati uplate u mirovinski
stup, pa ćemo vidjeti koliko nam na kraju fali će novaca da zadržimo nekakvu socijalnu, ajmo reći, korektnost, da ljudi koji su u mirovini imaju jednu solidnu i normalnu mirovinu da mogu raditi, da mogu živjeti, a s druge strane da oni koji žele ići ranije i odgovara im da imaju manju mirovinu, da mogu to raditi. Znači, uz drugi stup ne treba zavraditi ni treći stup koji također postoji. Znači, mi o tim pitanjima moramo razgovarati da znamo točno koja je matematika, jer ovdje je matematika pitanje i naravno, ovisno o snazi gospodarstva, moramo definirati tu neku mirovinu koja ne može biti, ako je neko ima malu plaću pa sa 40 godina do staža ima 1000 kuna mirovine, to naravno nije prihvatljivo. Znači, moramo definirati i taj dio i ponavljam, budući da je jako ta fokus da ljudi stari ne mogu raditi, mi moramo naravno osigurati da ljudi koji fizički i zdravstveno ne mogu raditi svoj posao mogu otići ponosno u svoju mirovinu i dobiti mirovinu. Dobro, koja je dostupna. Vi se očito u ovoj stvari slažete sa sindikatom da treba izdvojiti ove povlaštene, da se onda vide ove stvari sve koje ste naveli. Slažete se, čini mi se, i u tome da ne bi trebali neki ljudi u nekim zanimanjima raditi dulje od 65. jer to pa ne mogu, smisla. Mislim, zašto to je pitanje. Zašto to nije sve definirano onda kad se radila ta mirovinska reforma? Pa to je... Na jednostavan način, ovo su zanimanja koja mogu raditi do 65. a ovo su koja... Pa, sad, to je onaj dio koji mi, ako gledate faktičko stanje, vrlo malo ljudi radi sa 65 godina već, a i do ranije puno mirovine. Znači, stanje da mi danas imamo izazov da ljudi idu sa 30 godina u prosjeku u mirovinu. Znači, mi moramo prije svega raditi na tome da ljudi što duže rade, ih motiviramo da duže ostaju u radnom odnosu, da duže uplaćuju u mirovinski stup, ili to je problem. Ako idete u prosjeku sa 30 godina u mirovinu, onda niste plaćali 10 godina koje ste trebali, a 10 godina ćete duže dobivati. To vam je minus od 20 godina uplata. I to su veliki novci na milijoni nešto umirovljenika koje mi imamo. Tako da mi moramo gledati kako proaktivno sa dobrim mjerama motivirati ljude da ne idu rano u mirovinu, a naravno tih radnika koji rade u radnim djelatnostima je sve manje i oko njih treba voditi računa. To je se naravno postavlja. Zašto nije tako definirano onda, pa da ljudi nemaju straha da kažu neka to ipak ne ovisi o nekom poslodavcu. Pa evo, to je dio, ako sam ja fizički tako radnik, tjerati ipak da radim. Naravno, to je dio koji, znači ovo je jedna od mirovinskih reformi koje je vlada spremna bila učiniti, to je dio onog o čemu trebamo razgovarati i ono što je naš prijedlog da mi razgovaramo o mirovinskoj reformi koja će se provesti sljedećih 10 godina. Da mi dođemo u ovo stanje i da maknemo sve ove strahove koje ljudi mogu imati sa opravdanjem i da definiramo u kojim koracima ćemo doći u nekakav mirovinski sustav koji će biti održiv, koji će biti transparentan, koji će biti jasan. Ništa ne može ići preko noći i to je dio koji naravno mi ćemo nastaviti razgovarati i sa vladom oko toga, jer ovaj mirovinski stup, sustav koji sada postoji sa tih pola proračun, pola uplata, naravno da nije održiv i nije dobar, ali naravno to je taj dio kako po koracima možemo rješavati sustave i kako ćemo, ono što je naša najveća naravno briga je prije svega da ljudi razumiju koliko će imati mirovinu, kada će ići u mirovinu, jer jedan od razloga zbog čega... To ne znaju ni stručnjaci, evo doći će sada Danijel Nestić s Ekonomskog instituta koji je više puta to govorio kako je još nejasno kako napraviti naravno, izračun. I to vam je onda problem, recimo, sjećate se diskusije sa poreznom reformom, da li direktori poduzeća sebi isplaćuju minimalnu plaću pa moraju isplaćivati nekakvu prosječnu. Znači, ako nemate jasnu sliku da ćete za tu mirovinu uplatu dobiti takvu mirovinu, onda niste ni motivirani i poslodavci koji mogu sebi isplaćivati dividendu imaju razloga da uplaćuju što manju uplatu u mirovinski, jer tako i tako od toga ne planiraju živjeti. To je, ja recimo, jedna od posljedica te netransparentnosti. Jedan dobar dio ljudi iz Hrvatske otišao također van, jedan razloga koji su napominjali kad su odlazili je također nejasna slika po budućnosti i mirovine i kako ću mirovine imati ako ću ostati u Hrvatskoj. Znači, to su sva pitanja koja mi moramo kroz jednu ozbiljnu diskusiju, razgovor napraviti i dogovoriti sa vladom ili sa politikom da u sljedećih 5 godina mi koracima koje nam naravno dozvoljava fiskalni okvir i sve ostalo što ide uz rast gospodarstva, zapošljavanje, rast plaća, kako ćemo moći taj sustav dovesti u red. Jer to je na kraju krajeva pretpostavka i sigurnosti radnika, ali naravno sigurnosti i poslodavaca. Jer nama je interes da ljudi koji rade u Hrvatskoj jasno vide motiv ostanka u Hrvatskoj, jasno vide svoju budućnost i naravno ono što je važno, ponosno i pristojno starost. Dobro, koja je vaša pozicija onda u tome? Sindikati i zbog stvari, jer budimo iskreni, mnogi poslodavci imaju putra na glavi što se toga tiče, se boje i strahuju da će ih netko doslovno izrabljivati dok budu stajali na nogama, pa zato kažu 67 je previše. Vlada nam s druge strane poručuje sustav ne može opstati ako ne bude 67 godina. Znači, ili. Pa to mi je, znači, ta... Vi meni sad kažete da to nije zapravo tema glavna, znači, da li radite do 67. Mi govorimo o 2033.
znači kada ulazimo eventualno ako zakon ostane kakav je, kada će sad biti do 6-7, ali naravno da je to pitanje matematike koja će, da li ćemo mi uspjeti uz proračun ili procjenu rasta gospodarstva imati novaca da isplaćujemo mirovine ako će ljudi ići ranije u mirovinu. To je nažalost pitanje matematike, a ne pitanje nekakvih osjećaja. Dobro, vi ste radili neku matematiku. Što kaže vaša matematika? Znači, ima ta famozna brojka 45 milijardi ministrova koju ne potvrđuje čak ni ministar financija jer kaže ne želi ulaziti to, iako ovi tvrde da je to fiskalni pokazatelj cijele reforme, što bi trebalo značiti da treba imati veze s ministrom financija. Pa to je, ja nismo ulazili u te matematike, vjerujemo da ministarstvo ako je radilo kalkulaciju na nekakvu učinak takve, odnosno tog te mjere, da je to, govorimo puno umirovljenika kroz puno godina, znači treba vidjeti na koji godinom govorimo ti 45 milijardi kuna je nekakav novo opterećenje koliko se to ne dogodi. Ali ono što je također važno da razumiju i gledatelji, mi kad govorimo o poslodavcima, poslodavcima je ključ uspjeha produktivnosti i konkurentnosti. Nitko u Hrvatskoj od poslodavaca koji je normalan i prosječan poslodavac neće izrabljivati, kako vi kažete, radnika koji ne može raditi, a vi od njega tražite da radi. Jer to imate gubitak čovjeka koji radi, a ne može ispunjavati svoje očekivane rezultate i na tom mjestu gubi poslodavac. Tako da ti strahovi da ćemo mi satirati ljude da rade sa 6-7 godina, oni to ne mogu, apsolutno ne stoji, jer to nije interes ni samom poslodavcu. Znači ako već nije briga za radnika kao što to sindikati misle, ako to je potpuno krivo, mi brinemo naši radnici, oni stvaraju vrijednost, onda je to pitanje čisto uspjeha poslodavca da neće dozvoliti da mu u firmi radi netko ko ne može ispunjavati svoje uvjete. Naravno, sad ako gledate širu sliku, mi danas živimo u vremenu robotizacije, digitalizacije i pitanje je ko će za 13 godina raditi u radno intenzivnim djelatnostima i koliko će biti robota, koliko će biti stvarno radnika. Ono što se također ostavlja pitanje, što je govorio ministar Pavić, to je pitanje našeg obrazovnog sustava. Kako je moguće neko ko završi sa 19 godina obrazovanje, sa 67 godina nema 40 godina radnog staža? Što se dešavalo? Zašto ti mladi ljudi, što oni radi između tih 19 i 27, 28 godina, gdje su, zašto nisu radili, što se dešavalo, svi išli u školu pa su... Dobro, vidite tu neke pomake. Jučer je bila jedna vijest u jednim novinama da, ne znam, Ekonomski fakultet u Zagrebu povećava kvotu za par sto mjesta ili čak još i više, a danas u drugim novinama piše, recimo, za strukovne škole, što je dobra vijest, da one pretežu pred gimnazijama, da nešto je smanjen broj upisa u gimnazije, što bi trebalo značiti. Tako. Da. Znači, svaki fakultet i ministarstvo obrazovanja mora gledati koliko je zapošljivost tih ljudi. Da li u Hrvatskoj nedostaje toliko novih ekonomista, da li nam nedostaje toliko tih ljudi, jer ono što mi mora voditi računa o tim kad govorimo o kvotama, to je ta suradnja obrazovanja i tržišta, da mi zapošljavamo ljude koji će sutra imati posao. Ako nemaju posao i oni mogu završiti sve škole, naravno da će taj čovjek biti na burzi i raditi nešto drugo. Pomake? Planira li to sad netko? Pomaka ima jako malo. Ono što je dobra vijest ovo sa strukovnim školama, to je jedan razlog zbog čega je i taj strah da ljudi idu kasnije u radni odnos, jer strukovna škola ništa nije popularna, mladi ljudi ne idu u strukovne škole, idu u gimnazije, nakon gimnazije idu u neku školu, fakultet, višu školu, od toga najčešće odustaju. Ovi koji rade u radno-intenzivnim djelatnostima, onda se vraćaju i postaju priučeni majstori u nekakvim radno-intenzivnim djelatnostima, rade neki strukovni posao. I onda na kraju imate srednjoškolca koji je završio radi u strukovnom radnom mjestu sa 27-28 godina, kad je prošao 7-8 godina bezuspješno školovanja, traženja posla. I to je problem da mi zapravo ne motiviramo i ne, kako bih rekao, ne, mladim ljudima ne stvaramo, ne šaljamo poruku da je strukovno zanimanje jednako dobro kao i pravnik i kao ekonomista. I da je jedna osoba koja je odlična na toplinskom stroju, na CMC stroju, kao električar, kao vodoinstalater, može zaraditi jednako novaca, ako ne više, kao jedan ekonomista ili pravnik u nekom oni poduzeću. Oni koji to ishvate, oni odu iz Hrvatske. Tako je iskustvo. Recite nam još na kraju, baš vezano uz to, piše se o tome kako ćemo usvojiti takozvani slovenski model za rad stranaca, dakle da ne bi više bilo ove kvote koje su sad došle na više desetaka tisuća u nekoliko godina, za čak, shvatio sam, 28 puta je povećan da. Taj broj. Sindikati kažu pa to je zato jer ljudi bježe od vas kao poslodavaca jer im ne dajete dobre plaće i puno i previše od njih tražite. Pa se možete samo osloniti na radnu snagu iz Irana, Ukrajine, ne znam otkud. Nekoliko stvari ću vam tu odgovoriti. Prvo, mi smo radili analizu i provjeravali zašto ljudi odlaze iz Hrvatske. Zvali smo, mislim da smo imali preko 1000 ljudi koje smo zvali u Europi koji su otišli iz Hrvatske i pitali smo ih zbog čega ste otišli. I odgovor je bio da 20% je otišlo zbog plaće, 60% zbog nevjere u budućnost.
Znači, zbog situacije u kojoj ti ljudi ne vjeruju da će se popraviti, ne žele biti više u Hrvatskoj. 20% otišlo zbog poslovnih izazova koji u Hrvatskoj nema i to je nekakva, ajmo reći, očekivana emigracija. E sad, kad gledate ove, kad govorimo o plaćama, od ovih ljudi koji su otišli, mi smo pitali koja su bila njihova primanja, njih je preko 30% imalo višu plaću od 10.000 kuna. Znači, kad bi plaća bila jedni razlog odlaska, odnosno probleme, znamo gdje treba problem rješavati i možemo ili odlučiti ili rješavati ili ne rješavati problem. Problem kod plaća, o čemu mi govorimo čitavo vrijeme zajedno, znači kroz vladu i govorimo o sindikatima, pitanje plaća je pitanje opterećenja hrvatskog gospodarstva. Znači, plaće se daju i danas su mase plaća, najniži plaća otišla u zadnje 3 godine 20% gore. Znači, mi koliko god možemo kao poslodavci platiti, možemo. Možemo platiti koliko imamo, ne možemo se zaduživati da bi povećali plaće. I tu je još uvijek pritisak, postoji i danas postoji pritisak na plaće i ono što mi od vlade tražimo i što se doduše mijenja, ali za naš naravno ukus i stanje tržišta je malo presporo, to je to opterećenje gospodarstva. Hrvatsko gospodarstvo je jedno od najopterećenijih u Europi, što znači da bi radili posao u Hrvatskoj plaćate najviše nekakvih silnih poreza nameta državi i tu smo jako nekonkurentni. Mi recimo prihodi opće države su u prosjeku od BDP-a 46-47%, zemlje Europe su na malo bliže 30%. Kad bi imali tih 15-16% kao poslodavci, mogli bi i trebamo povećati plaće. Znači, nama je briga danas ove plaće koje su ispod 5.000 kuna, kako ih povećati, kako ljudima omogućiti da imaju bolje plaće, kako im omogućiti i da uđu u svijet kada plaćaju poreze, danas oni ne plaćaju porez, time će dobiti zdravstvo i mirovinsko. Znači, i taj problem rješavamo i to je naša borba sa plaćama. Što se tiče radnika i uvoza i kvota, znači, mi danas imamo otprilike 30.000 otvorenih radnih mjesta na koji se niko ne javlja u Hrvatskoj bez obzira na ovu brojku od 140.000 nezaposlenih. Znači, niko ne želi prihvatiti radna mjesta, ne zbog plaće, ali čak niti ne zovu da pitaju kolika je plaća, pa da vi kažete, ok, plaća mi je mala, ne želim raditi. Znači, ljudi se niti ne interesiraju, niko se ne javi. Znači, imamo jedan strukturni problem koji moramo riješiti i vidjeti da li te ljude imamo ili nemamo. U međuvremenu, a evo daću vam samo matematiku, prosječna plaća Hrvatskoj je bruto oko 8.000 kuna. Mi gubimo godišnje, mjesečno, na neisplati plaća, mi ne isplaćujemo oko 200 milijuna kuna mjesečno plaća koje bi mogli da radnici rade, ali ne rade ili ih nema. E sad, ako vi nemate radnika, imate poslovne ugovore, imate rokove, imate tržišnu priliku, mi te radnike moramo negdje pronaći. Ono što sindikati naravno opet govore neistinu da mi pokušavamo spustiti cijenu rada kroz uvoz radne snage. Nama je uveženi radnik skup. Jer mi tom radniku morate osigurati smještaj. Morate ga 2 mjeseca držati u nekom stanu i plaćati da samo stanuje dok se ne prođu sve provjere MUP-a i sigurnosne provjere da bi mogao početi raditi. Morate mu platiti kartu avionsku ili ako je bliže autobusnu da može doći. Ako ne zna jezik, morate mu platiti, odnosno mora učiti jezik. Ako je naravno pitanje li ima tu vještinu, morate ga učiti i tom poslom. Znači, nama je cilj i prioritet prvo zaposliti ljude iz Hrvatske ili iz regije, barem iako ih ni tamo nema, jer nam je to najjeftinije. I mi pozivamo sindikate, ako oni misle da ovi 140.000 ljudi mogu raditi, nek oni, mi ćemo im dati listu radnika koji trebaju, a oni nek nam onda dogovaraju uvjete, odnosno zaposlite ljude i nek ih pozovu i nek ih zaposle. Znači, te kvote su zapravo nama osiguranje da možete planirati poslovnu aktivnost. Ako vi nemate sigurnost da ćete naći radnu snagu, dogovarate ugovor, onda je to problem. Sa kvotama, ovaj slonski model, mi ne moramo više planirati godinu dana naprijed što će se događati. Znači, ako imate potrebu za radnikom, dobijete posao, jer godinu dana je u našem današnjem biznisu jako dugo i stvari se jako puno mijenjaju. I mi jednostavno moramo tu fleksibilnost kad nam radnika treba, nema ih na tržištu u Hrvatskoj, niko ne želi raditi, niko se ne javlja, da mi možemo te radnike pronaći. Iako da se ne stvara dojam, takvih radnika isto ima sve manje. U regiji više nema. Sad govorimo o nekoj Ukrajini, nekom Iranu, Filipinima. Vidjet ćemo kako će taj model izgledati. Gospodine Majtić, hvala vam lijepa što ste bili gosti. Hvala. Studio Živo.